Srbi su danas ušli u Potočare u koje se sklonilo 30.000 muslimanskih izbjeglica. Sve informacije koje se odnose na stanje u Srebrenici i uopće u Bosni i Hercegovini mogu stati u jednu riječ – katastrofa. Katastrofa za desetke tisuća civila zarobljenih na području do jučer zvanom zaštićena zona, katastrofa za UN, kontaktne i druge skupine. Dodatnu gorčinu cijeloj priči daje izjava ratnog zločinca Ratka Mladića, objavio je Beogradski radio, da će, nastavili se zračni udari NATO-a, pucati po civilima smještenim oko baze nizozemskih plavaca u Potočarima. Prema nekim, doduše, teško provjerljivim informacijama, Srbi su povremeno i pucali prema civilima na tom području, iako nije bilo NATO djelovanja. Surađujemo s UNHCR-om da bismo osigurali sigurnu evakuaciju onih koji žele napustiti Srebrenicu. Posebni izaslanik UNHCR-a otići će u Tuzlu kako bi koordinirao akciju s vladom BiH. Poslaćemo i naše predstavnike na Pale i zatražiti suradnju od bosanskih Srba, ako oni to budu željeli. Istodobno, Karadžićevi su teroristi nastavili s napadima na Žepu. Ispaljeno je više desetaka projektila na samo mjesto i okolna sela. Saznaje se da ima mrtvih i ranjenih, no broj nije poznat. Vijeće sigurnosti UN-a nastavilo je raspravu o nacrtu rezolucije o Srebrenici. U prijedlogu teksta rezolucije stoji zahtjev za trenutačnim povlačenjem srpske vojske iz Srebrenice, a od UNPROFOR-a će se zahtijevati uporaba svih raspoloživih sredstava u ponovnoj uspostavi sigurnosne zone. Osuđujemo ofenzivu bosanskih Srba na sigurnosnu zonu Srebrenice, pogotovo osuđujemo kršenje rezolucije UN-a. Tražimo povlačenje srpskih snaga, no za sad su najvažniji problem izbjeglice. No, kako sada stvari stoje, čak i da tako koncipirana rezolucija bude prihvaćena, od provedbe najvjerojatnije neće biti ništa. Srbi se ne namjeravaju povući jer tvrde da je to njihova zemlja. A tokom oslobađanja Srebrenice, NATO je ponovo postao saveznik muslimana, u stvari moram da kažem, i Ujedinjene nacije su one dale taj nalog, no to ništa ne pomaže jer zaista to je jedno terorističko uporište. Samo u posljednjih mjesec dana nam je ubijeno 30 ljudi iz toga uporišta i mi to više nismo mogli tolerisati. Karadžić je velikodušno ponudio muslimanima i UN-u ostanak ili odlazak s tog područja, znajući vjerojatno i za stajalište Butrosa Galija. U kontaktu sam s našim visokim povjerenikom za izbjeglice kako bismo osigurali preseljenje izbjeglica u neku drugu sigurnosnu zonu. Nimalo nas ne bi čudilo da nova sigurnosna zona za izbjeglice iz Srebrenice bude Žepa. Novi poticaj konfuziji i daljem zapetljavanju stanja stigao je iz Ruske dume koja osuđuje NATO akciju i traži održavanje statusa quo. U ruci držim rezoluciju Dume o tom pitanju, odnosno samo nacrtu kojem je i moj prijedlog. Smatram da ako se Zapad bude i dalje držao svog nerealnog i upornog stajališta, moguće je samo jednostrano ukinuće sankcija od strane Rusije. Kolega Hadži Fejzović, kakve su reakcije službenog pa i neslužbenog Sarajeva na bosansko-hercegovačku tragediju i međunarodnu sramotu koja se događa u Srebrenici i okruženju? Kolega Rončević, stravično zvučna informacija koju je bosanskoj javnosti preko državnog radija prenio predsjednik predsjedništva Alija Izetbegović. Srpski teroristi su ušli u Potočare, mjesto koje se nalazi u blizini Srebrenice gdje se sklonila većina izbjeglica. Razoružali po holandske vojnike i odvajaju žene i muškarce. Može se samo zamisliti kakav se zločin upravo čini u ovom naselju. Krvavi detalji drame Srebreničana ostaju za povijest, a do tada će i Zapad dobro očistiti kako bi sa sebe skinuo odgovornost. Novinar, u ovom momentu besmisleno zvuče svi zahtjevi, sve optužbe, svi prijedlozi i beskonačna naglabanja o tome šta uraditi za Srebrenicu. Tragikomična reakcija Francuske koja se kandidira za spasioca Srebrenice, sofisticirana američka predviđanja sudbine embarga na oružje, duboka zabrinutost UNPROFOR-a, rusko u principu pijano tumačenje zbivanja, sve su to jalovi odgovori na pitanje hoće li gladni lav biti milosrdan prema žrtvi. Neće i svijet to zna. Srbi sigurno neće propustiti priliku da se izžive nad ovim gradom koji im je zadao i tekakvi udarac, ali na bojištu, tamo gdje se dokazuje hrabrost. Relacije Srebrenice su Ujedinjeni narodi, UNPROFOR i nekakva imaginarna međunarodna zajednica, kažu bosanski mediji. Premijer Silajdžić direktno optužuje Jasušija, Akašija i njegove pretpostavljene. Predsjednik Izetbegović sluša i Srebrenica smatra međunarodnom legalizacijom genocida. Bosanska vlada će javno optužiti vlade nekih zemalja za učešće u zločinu.
Ovaj diplomatski rafal bosanskih političara, nažalost, nije pomogao opkoljenim izbjeglicama. Nešto nade uliva Silajdžićeva izjava da i Bosanci imaju snage da nešto i sami učine, mada iskreno govoreći uopšte nije jasno šta bi vojno mogli učiniti slabo naoružani Srebreničani, pogotovo u situaciji kada su njihova djeca, žene i starci u četničkim rukama. Možda jedino neki potez očajnika. Predsjednik Izetbegović, koji je među borcima na terenu, kaže da je napad na Srebrenicu definitivno opredijelio armiju BiH na vojno deblokiranje Sarajeva, te da su borci odbili termin političke deblokade glavnog grada. Prema informacija koje smo dobivali u toku dana, Sarajevo je i danas gađano. Kakva je aktualna situacija u Sarajevu? U Sarajevu je samo jutros ubijeno 5 ljudi, ranjeno 20. To su zvanični podaci koji se kompletiraju tek sutra ujutru, kada oni koji su preživjeli saznaju preko radija da je, nažalost, ta brojka u principu mnogo veća. Broj poginulih i ranjenih je zaista nevjerovatan. Bilo je neuporedivo žešćih agresorskih artiljerskih napada na Sarajevo, ali toliko ljudi nije ginulo. Kao da granate padaju na Dojevu, pa imate utisak da ako se sastane troje, četvoro ljudi, tu je i granata. Inače, sa bojišta oko grada dolaze sve manje informacija. Pres centar armije ih je očigledno namjerno redukovao da ne bi izazivao odmazde sa srpske strane, te da bi naznačio Sarajlijama da deblokada grada nije postao od nekoliko dana. U kakvom je šoku glavni grad zbog situacije u Srebrenici, najbolje govori podatak da je zvanična informacija Ministarstva zdravlja o broju poginulih u Sarajevu emitovana na državnom radiju na kraju centralne informativne emisije. Kolega Hadžifejzović, hvala vam na ovim informacijama i razgovoru. Molim. Srbi su upotrijebili silu u Srebrenici, koja je bez konkurencije prva na top listi svjetskih agencija. Osuda svjetskih medija je jednodušna, ne možda toliko zbog ovog posljednjeg čina bosanske drame u europskoj povijesti, već zbog povijesti same, koja će jednog dana podjednako okriviti sve za ravnodušnost. Cinizam svjetske politike nigdje nije došao toliko do izražaja kao ovdje. Njene paušalne odluke podcijenile su neprijatelja kojeg umirujuća sredstva ne uspavljuju, već potiču na još veće zločine. Iskvareni mozak kolonijalne politike velikih sila naišao je, ako ne na boljeg, a ono na ravnopravnog partnera u svim potezima ove šahovske igre u kojoj cinizam i zločin dominiraju, zaštićeni opće prihvaćenim parolama nekog buduće, pa valjda onda i boljeg svjetskog poretka. Glavni tajnik UN-a Butros Gali na pitanje mogu li mirovne snage odvratiti Srbe od zauzimanja Žepe i Goražda odgovara: ne znam je li to tehnički moguće. Njegov posebni izaslanik Jasušija Kaši ocjenjuje da uspostava prijašnjeg stanja u Srebrenici nije moguća. Predsjednik BiH predsjedništva Alija Izetbegović kaže da je krajnje vrijeme da Jasušija Kaši podnese ostavku. Američki predsjednik Bill Clinton vjeruje da mirovne snage unatoč svemu moraju ostati. Iz babilonske kule izjava koje su danas brujale sa svih strana globusa izdvaja se jedini mogući zaključak. Na istoku Bosne nije pao samo jedan grad, nego i smisao UNPROFOR-a. Mogu potvrditi da u stožeru UN-a u Sarajevu vlada velika žalost i razočaranje zbog neuspješne UN-ove akcije za spas Srebrenice. Dužnosnici neslužbeno izjavljuju da je trebalo reagirati prije kako bi se zaustavilo napredovanje Srba. Bosanski Srbi iskoristili su priliku da uđu u enklavu na dva srpska tenka. UN već danima pokušava naći odgovor na pitanje što poduzeti da bi se zaustavilo Srbe, polažući nade u pokušaj nizozemskih mirovnjaka da zaustave Srbe, no to im nije pošlo za rukom. Kad je došlo do zračnih udara, već je bilo prekasno. Sada su već zauzeli najveći dio grada. Nizozemski placi kreću se prema sjeveru, prema Potočarima, zajedno sa oko 7000 izbjeglica. Je li Srebrenica već pala u ruke bosanskih Srba? Nije, ali mislim da će uskoro pasti. To je veliki poraz za UN. Mislim da je to veliki poraz za čitav niz raznih organizacija, ne samo za narod u Srebrenici. On ukazuje i na teškoće na koje nailazimo u odbijanju napada na sigurnosne zone. Bosanska vlada je neprestano tražila zračne udare, ali uzalud. Bosanski premijer je rekao da to samo pokazuje licemjerje i nečovječnost međunarodne zajednice.
Te ljude UN razoružao i sada očekuju smrt. Ovo je nešto za što nismo mogli vjerovati da će se dogoditi, ali se ipak događa. Napetost je velika, sudbina 30 nizozemskih mirovnjaka koje su oteli Srbije neizvjesna, a ne zna se ni što će biti sa srebreničkim muslimanima koji su u paničnom bijegu. Sve ovo baca nove i ozbiljne sumnje na ulogu mirovnih snaga u Bosni. I sigurnosna zona Žepe se navodno napada. Strahuje se da bi mogla doživjeti sudbinu Srebrenice. Zna li se išta o reakcijama bosanske vlade? Ne, ne postoje nikakvi pouzdani podaci o rasporedu njihovih snaga u Srebrenici i oko nje. No, zasigurno znamo da je među civilnim stanovništvom zavladala panika. Barem 7000 ljudi bježi iz toga područja prema sjeveru, najvjerojatnije pokušavajući doći do Tuzle u tamošnje sigurnosno područje. Što se tiče nizozemskih mirovnjaka, i oni napuštaju to područje. I ma što bilo, nakon svega, jedno je sigurno. UN će morati pregovarati sa Srbima u Srebrenici zbog ljudi koji se još uvijek tamo nalaze. Najnovije vijesti stižu nam s druge strane Atlantika. Na izravnoj telefonskoj vezi u Washingtonu je kolegica Sanja Pucak, dopisnica HINA-e. Sanja, Vijeće sigurnosti je usvojilo rezoluciju o Srebrenici. Što ona točno sadrži? Pa ova rezolucija Vijeća sigurnosti poziva na hitno povlačenje snaga bosanskih Srba iz Srebrenice. Također zahtjeva se da se u potpunosti poštuje status zaštićene zone Srebrenice. Isto tako Vijeće traži da se trenutačno pusti svo osoblje UNPROFOR-a te da se omogući dostava humanitarne pomoći. Kao zadnje, Vijeće traži od glavnog tajnika da upotrebi sva moguća sredstva da se ponovno uspostavi zaštićena zona Srebrenice. Vaša procjena, je li rezolucija u ovom trenutku mogla biti odlučnija ili je ovo maksimum koji smo mogli očekivati? Pa svijet u ovom trenutku očito nije pripravan učiniti više od ovog što je zapisano u rezoluciji. Samom činjenicom da se Butrosu Galiju prepušta da upotrebi sva raspoloživa sredstva da obnovi status zaštićene zone, pokazuje da svijet nije pripravan za vojnu opciju. Ima li kakvih reakcija iz naše misije? Hrvatski veleposlanik Nobilo održao je govor u Vijeću sigurnosti. Ambasador Nobilo u svom govoru pred Vijećem sigurnosti naroda hrvatsku vladu da izvuku dodatne zaključke o sposobnosti i volji UNKRO-a da postigne svoje ciljeve, a posebno zatvaranje granica, odnosno kontrolu hrvatskih granica. Oni upozorili na problem velikog broja izbjeglica koji bi mogli krenuti prema Hrvatskoj. Podsjetio je da u Hrvatskoj svaka 11. osoba ili prognanik ili izbjeglica. Na kraju kazao je da bi svaka prijetnja sigurnosnoj zoni Bihaća dovela do najveće opasnosti za Hrvatsku, te da bi Hrvatska možda bila prisiljena poduzeti mjere da osigura status zaštićene zone Bihaća. Sukoba u BiH, događaji na terenu mnogo su brži od političkih manevara iza zatvorenih vrata u New Yorku. Trenutačno Vijeće sigurnosti ima otvorenu sjednicu. Vijeće raspravlja o izboru novoga suca u Međunarodnom sudu. Nakon toga očekujemo da će sastanak prerasti u sjednicu iza zatvorenih vrata. Poslije će izaći i vjerojatno glasati o rezoluciji glede događaja u Srebrenici. Članovi vijeća razmatraju rezoluciju kojom se od glavnog tajnika UN-a u biti zahtjeva da, citiram, upotrijebi sva raspoloživa sredstva kako bi Srebrenici vratili status zaštićene zone. To je možda i premalo i prekasno. Jedan zapadnoevropski diplomat mi je rekao da će vijeće samo dati odobrenje zapovjednicima na terenu da učine što god misle da je potrebno učiniti. To je takozvano sedmo poglavlje rezolucije u kojem se navodi da je moguće korištenje sile. No problem je u tome što dosadašnja izvješća navode da bosanski Srbi muškarce izvode iz grada. Tisuće izbjeglica bježe, a nizozemski vojnici su možda istjerani iz grada. Hoće li nove snage za brzo djelovanje koje se još nagomilavaju u Bosni biti iskorištene za oslobađanje Srebrenice? Čini se da zato nedostaje političke volje. Čuli smo da je posebni izaslanik UN-a Yasushi Akashi izjavio da snage UN-a neće oslobađati Srebrenicu, pa se unatoč ovoj rezoluciji čini da ćemo i dalje imati nesiguran status takozvanih sigurnosnih zona. Slažu li se oko neke odluke ili je sve još neriješeno?
Ne baš, slažu se samo na riječima, ali što se tiče djelovanja, još traju rasprave. Očekuje se da će na glasovanju za tu rezoluciju Rusija biti suzdržana. Rusija smatra da će snage za brzo djelovanje zaokupiti bosanske Srbe, što se Rusiji, budući da je saveznik Srba, nikako ne bi svidjelo. U nečemu se i slažu, no čini se da ne žele ući u bilo kakav vojni sukob. Čini se da su bosanski Srbi opet UN izvrgli ruglu. U Sarajevu razgovaramo s tajnikom u Ministarstvu vanjskih poslova Osmanom Topčagićem. Gospodinu Topčagiću, hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala lijepa i drago mi je da sam gost u vašoj emisiji. Prije svega, koje su posljednje vijesti iz Srebrenice? Ja sam neposredno pred dolazak ovdje u studio imao razgovor sa Tuzlom. Obaviješten sam da je prva grupa izbjeglica iz Srebrenice stigla u Kladanj. Radi se oko 1000, uglavnom starih, bolesnih i djece. Za to vrijeme trojica ministara vlade Bosne i Hercegovine po zaključku vlade su otišli u Tuzlu i upravo su u toku pregovori sa UNHCR-om. U svim reakcijama koje stižu do nas iz BiH vladinih krugova prevladava ogorčenje. Hoće li ono rezultirati i nekim oštrim potezima? Da, vlada je još u nedjelju, kad smo izdali upozorenje o situaciji u Srebrenici, upozorenje koje izgleda, nažalost, nije ozbiljno shvaćeno, najavila da ćemo razmotriti svrsishodnost prisustva UNPROFOR-a u Bosni i Hercegovini. Ponavlja se jedan poznati scenarijo. Ponovo je napadnuta jedna sigurna zona, u ovom slučaju demilitarizowana zona. Rezultat je evo poznat. Srpske snage su ovladale sigurnom zonom Srebrenica i oko 50 do 60 hiljada ljudi se našlo na milost i nemilost agresorima. Vlada je dakle zaključila da se razmotri svrsishodnost prisustva UNPROFOR-a u Bosni i Hercegovini. Predsjednik predsjedništva je danas u svojoj izjavi također zatražio da se međunarodna zajednica izjasni da li će sačuvati sigurne zone i šta kani poduzeti. Zatražio je također da se obezbijedi humanitarna pomoć za stanovništvo Srebrenice, ogroman broj dakle stanovnika tamo koji su na otvorenom prostoru bez hrane, vode i medicinskih potrepština. U ovom slučaju tražimo da se iz zraka, bacanjem iz zraka, obezbijedi neophodna humanitarna pomoć. Rekli smo također da narod Bosne i Hercegovine ima pravo da čuje decidan stav međunarodne zajednice. Šta kani učiniti i ako kani učiniti. Ako ne, da onda to jasno kažu. Rekli ste da su civili izloženi na milost i nemilost agresoru. Imate li neke podrobnije podatke koji pokazuju kakvo je u ovom trenutku stanje tamo, na terenu? Nažalost, iz Srebrenice više nemamo informacija jer ih jednostavno ne možemo dobiti. Poznato mi je da je još jedan konvoj, dakle ukupno još oko 1000 do 2000 ljudi po procjenama krenulo prema Kladnju. Ministar vanjskih poslova Muhamed Šačirbej sastao se u Briselu s predstavnicima NATO-a. Imate li pojedinosti o tom sastanku? Da, u toku su intenzivne diplomatske aktivnosti. Ministar Šačirbej je imao susrete u Briselu. Najavljuje posjete drugim evropskim metropolama, sjedištima zemalja koje su članice NATO-a i kontribuiraju sa trupama u Bosni i Hercegovini. Mi smo također putem diplomatske mreže aktivirali naše potencijale i tražili odgovarajuće aktivnosti. Nažalost, još uvijek nemam rezultate razgovora u sjedištu NATO pakta koje je obavio ministar Šačirbej. U svim se procjenama strahuje da bi zaštićenu zonu Žepe mogla zadesiti sudbina Srebrenice. Kako je tamo stanje? U toku su artiljerijski napadi na Žepu i opet po poznatom scenariju. Bojim se za najgore. Ovi dramatični događaji na trenutak su zasjenili situaciju u Sarajevu, iako su i kod vas jutro zginuli civili. Kako je sada stanje? Nešto je mirnije večeras u Sarajevu, međutim to za nas ne znači ništa. Jednostavno ovdje u svakom momentu može da padne bomba, raketa, mina i ubije ljude bilo gdje da se nalazili. Bilo na otvorenom prostoru, bilo u nekim zgradama ili skloništima. Gospodine Topčagiću, nastavlja se jednostavno opsada Sarajeva. Gospodine Topčagiću, još vam jednom zahvaljujem što ste u ovakvoj situaciji našli vremena za emisiju Slikom na sliku. Hvala lijepa. Hvala vama.
Sarajlije žude za informacijama iz istočnih enklava, no radio veze nisu najpouzdanija. Srbi su ovu prekinuli kako bi napakostili svojim muslimanskim neprijateljima i prenijeli im poruku da je Srebrenica pala. Ponavlja se 1993. godina, opet su u pokretu tisuće i tisuće ljudi. Iako je onda bila zima, oni koji su ostali u Srebrenici toplo su dočekali snage UN-a. Njihova je poruka bila: živio UN. Danas se 40.000 novih izbjeglica koje napuštaju Srebrenicu pitaju gdje su sad te mirovne snage. Tražimo povlačenje srpskih snaga, no dok se to ne dogodi, naš je osnovni problem novonastala izbjeglička kriza. U kontaktu sam s Visokim povjereništvom za izbjeglice kako bismo tim ljudima osigurali povratak u drugu zonu. Premještanje izbjeglica u drugu zonu jednako je prihvaćanju etničkog čišćenja, no do toga će ipak doći unatoč obećanjima čelnika bosanskih Srba. Civili i osoblje UN-a posve su sigurni ovdje. Što će biti sa muslimanskim civilima? Muslimanski civili mogu ovdje ostati ili napustiti ovo područje. Što sad može učiniti UN? Gotovo ništa. Srpski vojni zapovjednik general Mladić kaže kako će pucati po muslimanskim civilima ako NATO-vi zrakoplovi ponovno budu djelovali. Srpski vojnici imaju još dostupnih ciljeva. Najvjerojatniji su Goražde, Bihać i Žepa. UN priznaje kako ih ne može zaštititi i za sve krivi političare. UN nije dobio snage koje su mu bile nužne za provedbu sigurnosnih zona. Nije lako pronaći zemlje koje bi svoje vojnike poslale u istočne bosanske enklave. Takvih je vrlo malo. To dakle znači da sigurnosne zone ne mogu opstati. Srebrenička enklava nije mogla opstati jer su je bosanski Srbi odlučili osvojiti. Možda je Sarajevo jedina sigurnosna zona koja uistinu može opstati i ono predstavlja simbol ovog rata koji nam svakodnevno pokazuje kolika se sigurnost može postići. Borbe se pojačavaju, gradske su bolnice ponovno prenapučene, izbjeglice su u pokretu, a snage UN-a mogle bi konačno odlučiti da odustanu od onoga što ne može opstati. Što vi mislite, zašto su Srbi zauzeli Srebrenicu tek sada? Svi znamo da su to mogli učiniti već prije. Politički gledano, prije to nije bilo u njihovom najboljem interesu. Smatram da su to učinili sada jer im se zato pružila prilika. To im je u ovom trenutku međunarodna zajednica i omogućila i dopustila. Mislim da su to učinili zato jer je to bila laka pobjeda. Generalu Mladiću je upravo takva laka pobjeda i bila potrebna jer gubi na drugim bojišnicama. Kada im se suprotstavi armija BiH ili hrvatske snage, gube područja. Gube južno od Sarajeva, gube na sjeveru zemlje. Armija BiH je čak i u Bihaćkoj enklavi uspjela odbiti Srbe. Trebalo je nešto takvo da bi podiglo zaista nizak moral srpskih vojnika. Ovo je bila doista izvrsna prilika. 42.000 izbjeglica doista je bilo lako osvojiti. Smatrate li da je UN bio loše pripremljen za zadatak ili da je politika zaštićenih zona od samog početka nedorađena? I jedno i drugo. Smatram da je jasno da su enklave u istočnoj Bosni uvijek bile u opasnosti. To smo vidjeli i 1993. i 1994. godine, a to vidimo i ponovno ove godine. Mislim da je UN trebao djelovati jače i brže. Naravno, zato nisu krivi slabo naoružani vojnici na terenu. Oni zasigurno nisu mogli zaustaviti Srbe. Mislim da su vojni zapovjednici zapada upozorili političare da ne idu tim putem. Ne nazivajte ta područja sigurnim zonama dok ondje doista ne rasporedite prikladno naoružane snage, koje bi doista ta područja mogla držati sigurnim. Pritom mislim na tenkove, topništvo, mnogo veći broj vojnika. Političari su pak željeli lakši put. Željeli su to zbog svoje savjesti i zato što to bolje zvuči na televiziji. No taj plan nije nikad do kraja razrađen. Do sad nije bio djelotvoran, a neće ni biti. Usprkos toj lošoj pripremljenosti i političkom rješavanju problema, čini se da je prisutnost UN-a ipak spasila mnoge živote na tom području. Je li u redu da UN sada jednostavno ode s tog područja? Naravno da svi, uključujući i bosansku vladu, moraju priznati da je UN dugo vremena dobavljao hranu za golem broj ljudi.
Snage UN-a su zaslužne i za prekid borbe između bosanskih i hrvatskih snaga u središnjoj Bosni. Ondje su odigrali veoma pozitivnu ulogu. No trenutačno događaji su golemo poniženje za UN. Mislim da možemo shvatiti ljutnju bosanskoga naroda. Smatram da je ovo početak kraja operacije UN-a u BiH. Naravno, ne mislim da će do toga doći već sutra, nego u sljedećih nekoliko mjeseci. I još samo kratak osvrt na oštre riječi predsjednika Širaka. Hoće li nas to kamo dovesti? Mislim da je to bilo sjajno, no to ipak nije razrađena i promišljena politika. Mislim da je Širak na početku svog mandata ipak ispao smiješan. Britanci su izjavili da ne misle ići u oslobađanje enklave. Nizozemci, čiji se vojnici nalaze na tom području, također su ismijali Širakov komentar. Mislim da se to neće dogoditi. Napada odavde iz Srebrenice, pripadnici Vojske Republike Srpske bili su prinuđeni da oslobode ovo mesto. Mnoštvo je civila koji se ovde predaju srpskoj vojsci, no muslimanski vojnici se nalaze u paničnom bekstvu po okolnim brdima, tako da je operacija oslobađanja Srebrenice i njene šire okoline još uvek u toku. Ne bojte se ništa, samo polako, polako. Neka prvo idu žene i djeca. Doće 30 autobusa, prebacujemo vas prema Kladnju. Odatle ćete preći na teritoriju koju kontrolišu Haline snage. Samo bez panike i propustite malu djecu i žene. Nemojte da se neko od djece izgubi. Ne bojte se ništa, niko vam neće ništa uraditi. Hvala vam živio. Gospodine general, nakon korone Srebrenice ovdje se nalazi nekoliko hiljada muslimanskih civila i šta će biti sa njima? Ovako, ja sam upravo danas primio jednu delegaciju ove populacije ovdje i oni su me zamolili da omogućimo ljudima, civilima koji hoće da napuste ovu teritoriju, da im omogućimo da pređu na teritoriju koju kontrolišu muslimani Hrvati. Našoj vojsci nije cilj bilo dejstvo protiv civilnog stanovništva ni protiv snaga UNPROFOR-a i mi smo obezbedili prevozna sredstva, obezbedili smo im hranu, vodu, lijekove i u prvoj ovoj turi u toku današnjeg dana evakuisat ćemo žene, djecu, starije osobe i sve druge koji dobrovoljno žele bez ikakve prinude da napuste ovaj prostor borbenih dejstava. Oslobođenje Srebrenice usledilo je nakon bezbrojnih terorističkih akcija muslimanskih jedinica iz ove navodno zaštićene zone. Srebrenica je sada slobodna. Pa jeste, slobodna je Srebrenica, međutim ja sam rekao ovoj delegaciji koja je došla ovde da svi oni treba, imaju još tu nešto malo grupa koje nastoje eto tako nekakvim sporadičnim dejstvima da još uvijek pružaju nekakav otpor. Naredio sam da se svi njihovi vojnici također slobodno priključe i da polože oružje, što su oni i prihvatili. I ja se nadam da ćemo makar ovaj deo problema rešiti na ljudski način, bez da strada nedužno civilno stanovništvo, jer ove žene, djeca i ovi starci ništa nisu krivi, što i Alija i njegova politika zaveli. Svi civili koji su se predali vojsci Republike Srpske prebacuju se na teritoriju koju kontrolišu muslimani. Srpske snage, bez obzira na jučerašnje napade aviona NATO pakta, nastavljaju ovu briljantnu akciju. Ovo je još jedan dokaz da se mirnim putem mogu rešiti sva sporna pitanja, jer kada dođe do oružanih dejstava, srpska vojska prosto melje svoje protivnike. Na drugoj strani, svetski mediji manipulišu kako je humanitarna situacija u Srebrenici dosta teška. Gospodine predsjedniče, kakve su vaše informacije o humanitarnoj situaciji u ovom gradu? Prvo, nikad nije bila teška jer su oni uvijek prikazivali 60.000 stanovnika. Najmanje 2 do 3 puta su uvećavali i zato su dobijali velike količine hrane koju su davali i svojoj vojsci koja je ratovala protiv nas. To je bio izvor čestih napetosti između naše vojske i UNPROFOR-a i UNHCR-a jer smo mi znali da se tom hranom manipuliše. Drugo, naš komisarijat za izbjeglice, kao što vidite, preskočio s jednom pomoći. Vidjeli ste da taj narod djeluje ishranjeno, da nema nikakvih problema i hoću da kažem da kada biste vi poredili šta se desilo u zapadnoj Slavoniji gdje
Hrvati navodno oslobađaju i šta se desilo u Srebrenici gdje Srbi oslobađaju. Vlada Bosne i Hercegovine upozorava na ponavljanje srebreničkog scenarija na zaštićenoj zoni ŽEP-a. Drama, katastrofa, užas. Kada je riječ o Srebrenici i posljedicama srpskog osvajanja, sve te riječi imaju jednako značenje i krajnji rezultat. Etničko čišćenje. Izjave ratnih zločinaca Spala o slobodnom odlasku civila iz srebreničke zone bile su namijenjene jedino međunarodnoj javnosti. Ta se sloboda u praksi svodi na prisilno razdvajanje muškaraca od žene i djece te odvođenje na različite strane. Svi muškarci stariji od 16 godina odvedeni su prema Bratuncu, gdje je već nekoliko dana zatočeno 40-ak nizozemskih plavaca. Zarobljene pripadnike armije BiH Srbi smatraju ratnim zločincima i iako se ne zna točan broj zarobljenih, njihova je sudbina i više nego neizvjesna. Tim prije što je ovakav model prije 4 godine primijenjen i u Vukovaru. Srpska je velikodušnost, koju i dalje nadzire Ratko Mladić, došla do izražaja i tijekom deportacije nekoliko tisuća civila prema Kladnju, kada su pješke morali prelaziti prostor između crta razdvajanja dviju vojski. Posebno je došla do izražaja kada su onemogućili prijevoz 75 ranjenika i bolesnika, od kojih su 42 natjerali da pješke pređu crte razdvajanja, dok su 33 ranjenika odvedena u Bratunac. Što je s njima, nitko ne zna. Nizozemski plavci povukli su se s pretposljednje nadzorne točke na sjeveru enklave i trenutačno su u bazi u Potočarima. Ne namjeravaju se povlačiti iz te zone dok traje humanitarna kriza. Kriza je takva da je u Tuzli, uglavnom na području zračne luke, više od 2000 izbjeglica koje nemaju ni minimalne uvjete za život. A kako javljaju dužnosnici UNHCR-a iz Kladnja, gdje ih ima više od 3000, pristižu i nove izbjeglice. Iako su osnovani razni stožeri i skupine za prihvat, problem je gotovo nemoguće riješiti jer mjesta za smještaj tolikih ljudi u Tuzli nema. Velika je mogućnost da počne prebacivanje na područje Srednje Bosne. Osvojili Srbi ŽEP-u koji danas napadaju, stanje s izbjeglicama moglo bi biti još gore. Vijest da su Srbi dopustili prolazak konvoja u Srebrenicu u ovom trenutku ne znači gotovo ništa, pa čak i da stigne do Srebrenice, što trenutačno nije poznato. Brojnim inozemnim novinarima na brojna pitanja odgovarao je zapovjednik multinacionalne brigade general Andrej Subirov. Znam da je javnost očekivala da poduzmemo akciju u Srebrenici, ali to nije u našim mogućnostima, izjavio je na konferenciji za novinare. U zaštićenim zonama Ujedinjenih naroda, Srebrenice i ŽEP-e, koje su trebalo da štite upravo i ove takozvane žurne snage. Najrealnija ocjena svih dosadašnjih reakcija na srpsku okupaciju Srebrenice i sve ono što su učinili u protekle 3 godine. U međuvremenu, na proputovanju afričkim kontinentom, glavni tajnik UN-a Butros Gali budno prati zbivanje u Bosni i Hercegovini i priprema plan aktivnosti koje se moraju poduzeti u vezi sa stanjem u bivšoj Jugoslaviji i Srebrenici. Međutim, i dalje sumnja da UN može zaštititi preostale sigurnosne zone, javlja Reuters. Zanimljiva je izjava glasnogovornika UN-a u Zagrebu Kristofera Ganisa, koji je zahtjev za ponovnom uspostavom srebreničke sigurnosne zone ocijenio nerealnim. Nerealnim u odnosu na mogućnosti i sadašnji mandat UN-a u Bosni i Hercegovini. Prije otprilike sat vremena javljeno je kako bolnica u ŽEP-i nema više prostora za ranjenike. NATO-vi avioni nadlijeću područje. Srebrenička se tragedija, čini se, ponavlja. Jasno je što će se sada dogoditi. Srbi će napasti, mi ćemo se braniti oružjem koji zbog embarga nemamo. ŽEP-a je tek nešto veće selo koje štiti 79 ukrajinskih vojnika. I prije pada Srebrenice bila je to najranjivija enklava. Otkako su Srbi zauzeli Srebrenicu, UN se nije trudio ni pretvarati da može spasiti ŽEP-u. Televizija bosanskih Srba slavi svoje vojnike. Riječi ove pjesme kažu kako su oni najjači i najbolji i kako uvijek pobjeđuju. Pjesma završava porukom "Umrite, neprijatelji, umrite". UN može samo u čudu promatrati brzinu srpske ofenzive. When troops in the enclave estimate that some 25,000 people have left. Women and children were driven in coaches to the outskirts of the town, ushered from them by Serb soldiers who showed no physical signs of hostility, adopting the manner of holiday tour guides. But for the women and children, this end to their short motorized journey was the start of a sad trek, along the dusty roads leading out of their town and on for several miles to homeless safety. Their immediate need for food and shelter will pose a massive problem to the United Nations, which was in Bosnia for humanitarian reasons in the first place. We are trying to get more supplies, particularly sanitation and hygiene,
equipment, which is really sorely needed in Tuzla, where there's likely to going to be somewhere of the order of 18 to 20,000 people eventually. There are few men to be seen among the refugees. An unknown number have been detained by the Serbs in the nearby town of Bratunac, and many Bosnian government soldiers are thought to have fled into the hills. The Dutch UN troops who were stationed in Srebrenica, quite unable to maintain its supposed status as a safe haven, are handing out their meagre rations and calling for their UN masters to take action to prevent the fall of other designated safe havens, which now look anything but safe, as the Bosnian Serbs press on with their grim task. Michael Sullivan, Sky News. The UN can't cope, the aid agencies can't cope, but still the refugees come. They have no choice. Driven out of Srebrenica at gunpoint, they gather at the makeshift camps around the UN base at Tuzla. The sound of despair is everywhere. There are tens of thousands of tragic stories. Tima Hosainovic cries for the wounded husband she had to leave behind. She told us her two young nephews were also taken off the refugee bus by Bosnian Serb soldiers. Zifa Mutovic has just been told that her husband, who fled Srebrenica, has been captured in the woods. She doesn't believe she will see him again. The UN does not have tents or shelter for these people, so they're building their own camps with what little is available. Branches from the trees will provide some cover from the fierce summer sun. With the UN unable to feed the refugees, a local baker distributed a few hundred loaves. But there were thousands of hungry mouths, and fighting broke out. Without doubt, the greatest fear now is an outbreak of disease. Refugees are washing in the stream water, and the entire area is being used as a toilet. The few doctors are overwhelmed. They say they're not getting the help they need from the UN. These people are without food, without water. They have anything for eat. They are very ill. Can you help them? A bit. Only a bit. The doctor started to cry like so many hundreds around her. Those who can have built shelters, but people are now collapsing at the side of the road in the midday heat. The temperature here is now well into the 90s. And everywhere, anger is being directed at the UN Protection Force that failed to protect these people's homes and is now failing to look after the refugees. Paul Davis, ITN, Tuzla. Sloboda Milošević i Karl Bildt počeli su svjetskog rata. Tamo se praktički provodi etničko čišćenje djece. Djeca čine 70% onih koji su stigli u Tuzlu. Svi svjedoci koji su stigli u Tuzlu govore o nevjerojatnim stvarima koje su se tamo dogodile. U Tuzlu stižu nove izbjeglice iz Srebreničke enklave. Kud više da ide sa četvero djece, ja ne su više. Šta su vam rekli dječati sad? Kaže. Jeste sjeli od tog šta su vam rekli? Jeste sjeli tamo prije su na nekom mjestu. Dobro smo vjerali. Predvečer je u izbjeglički kamp koji su plave kacige ustrojile u Tuzlanskoj zračnoj luci stiglo još 9 autobusa. Za to vrijeme UNPROFOR uredno bilježi 4 srpske granate ispaljene na Žepu. Sarajevski radio međutim tvrdi da Srbi napadaju Žepu iz svih pravaca. Još je sinoć UNPROFOR javio da bi Žepa svaki čas mogla pasti u srpske ruke. I UN i Sarajevo potvrđuju vijest da su branitelji Žepe, ali i Goražda noćas oteli teško oružje ukrajinskim plavim kacigama. Srbi su ultimativno tražili od vojnika armije BiH i UNPROFOR-aca da se predaju, a njihov zapovjednik general Rupert Smith upućuje poruku Ratku Mladiću da ne napada Žepu jer će eto dovesti do još veće međunarodne osude i izolacije bosanskih Srba. U Srebrenici je još uvijek zatočeno 64 nizozemskih plavih kaciga. Iznenadni gost Radovana Karadžića na Palama, ruski izaslanik pri NATO-u Vitalij Čurkin, međutim izjavljuje kako su Srbi spremni pustiti Nizozemce u skoroj budućnosti. On je navodno od Karadžića zatražio da ne zauzima preostale dvije istočno-bosanske enklave. Predsjednik Federacije BiH Krešimir Zubak primio je u Mostaru švedskog veleposlanika Erika Pjera. Zaključili su da bi odmah i na odgovarajućoj razini trebalo potpisati sporazum o ulasku, slobodnom kretanju i smještaju snaga za brzo djelovanje.
Clinton je završio konzultacije sa svojim savjetnicima i razgovarao telefonom s Majorom. Kanadski premijer, Chrétien i Moskva podržavaju Majorovu inicijativu o novom sastanku za BiH, ali tek 21. srpnja. A šefovi diplomacije Njemačke i Italije, Kinkeli i Anjeli, traže od Srba da puste zatočene srebreničke muslimane i prekinu besmisleno selekcioniranje izbjeglica. Iz Ruande se oglasio i Butros Gali, svješću da o Bosni ne zna ništa novo. I dok traje agonija izbjeglice iz Srebrenice, svjetska diplomacija telefonira i razgovara. Tako su i Jasuš Jakaši i Torvald Stoltenberg, dvojica posebnih predstavnika glavnog tajnika UN-a, razgovarali poslije podne sa srbijanskim predsjednikom Miloševićem. Izvori UN-a u Sarajevu ne iznose nikakve pojedinosti. Inače, svjetski tisak ocjenjuje imenovanje Stoltenberga posebnim izaslanikom glavnog tajnika UN-a za BiH kao smjenu Jasušija Jakašija. Glavni je tajnik UN-a Butros Gali, nad kostima lani pobijanih Tutsija u Ruandi, razmatrao sve vojne i političke mogućnosti pronalaženja rješenja u Bosni i Hercegovini. Nije mogao odgovoriti na pitanje hoće li se UN povući iz Bosne ili vojno djelovati. Gali kaže da još uvijek ne zna kojim bi se sredstvima mogla primijeniti posljednja rezolucija Vijeća sigurnosti. Tko zna o čijim će problemima meditirati Gali, bude li ikada posjetio grobove pobijanih srebrenčanina. U ime Amerike na londonskom će sastanku o pogoršanju stanja u Bosni biti general John Šalikašvili. To je jedina Clintonova konkretna odluka nakon 2,5-satnog vijećanja sa vlastitim savjetnicima. Predsjednik Clinton i američka vlada dijele uvjerenje Francuske da misiji UN-a treba vratiti integritet, te da treba zaštititi nedužne civile. Duboko smo uvjereni da misiju UNPROFOR-a treba nastaviti. Tijekom ovih razgovora zatražili smo od francuske vlade, te vlada ostalih zemalja, da budu preciznije u pogledu onoga što predlažu i onoga što zahtijevaju od SAD-a i ostalih. Evo, sad ćete se tada. Evo. Sve po redu i odmah. Ajde. Ja ću ju ovdje čekati.
Srebrenica, gdje je vaša rodina, familija? Listen to me. We have another way in to the camp. It's 1 kilometer in that direction. Turn left and go down. And we have imparting, registration, Red Cross, food, water, everything. They have to turn those buses and go the other way down. Kud
više da ide sa četvero djece, ja ne pti više. Šta su vam rekli, gdje ćete sad? Jeste sjeli od tog, šta su vam rekli? Tamo prije su nam rekli, nemojmo ga tam, to ono smo gledali, kad budu prokora da vas mjesti. Zadjela malo kupala i vratila se, jes, gdje ćemo više, šta ćemo? Hvala nam sve, ja ću vas tako. Nema, mi nije nema. Prvo, česna dođe kao naš. Kako se zove? Šta, gdje si isti, evo drugi kamion je tu odmah. Ajde, ajde, ajde. Čekaj, ti imaš. Još jedan, sto. Kovi tu koji su tu unutra. Salimo Šmeira, jel? Mama! Koliko je zapravo izbjeglica smješteno u Tuzli i okolici? Podatak koji je jutros prezentiran novinarima govori zapravo o 22.800 prognanika. Međutim, novinarima nije razjašnjeno otkuda to povećanje ako se operisalo sa podatkom o 21.000. Nije zapravo jasno da li se radi o novopridošlima ili zapravo o sređivanju evidencije prognanih. Zapravo sve se vrti oko 22.000 i više prognanika. Oni su naravno smješteni ovdje na Tuzlanskom aerodromu, udaljenom nekih 15 km istočno od Tuzle, ali i najviše opet u susjednim opštinama. Dakle, Živinice, Lukavac i ostali po 3.500 i naravno u nešto manjim brojkama. Zapravo je moguće ocijeniti jednom jedinom riječu, očaj. Očaj ne samo zbog stanja u kojemu se sada nalaze u smislu da su smješteni u šatore u kojima uopšte nije ugodno u ovom vremenu na vrućinama i naravno u oskudici sa hranom i vodom, nego i u smislu nečega što se zove krajnja sudbina tih ljudi. Naravno, pri tome najviše mislim na njihovo zanimanje o sudbini muškaraca koji su zatočeni u srpskim logorima negdje u Bratuncu i Konjević polju, za koje se zapravo ne zna ni koliko ih tačno ima. Javnost je naravno uznemirena krajnjom sudbinom i muškaraca koji su tamo ostali i krajnjom sudbinom svih ovih prognanika koji su na taj način stigli. Javnost u Tuzli u zadnja dva dana je i nešto dodatno uznemirana zbog tumačenja o navodnom pozivanju vjerskog poglavara Rejsuleme Cerića na džihad, tako da se opšta situacija u političkoj javnosti Tuzle pomalo, čini mi se, i komplikuje. U Tuzli je boravila gospođa Ema Bonino, povjerenica Komisije Europske unije za humanitarne poslove. S kim se sastali, imate li informacije o tome je li joj dopušten posjet izbjeglicama koje Srbi drže zatočenima u Bratuncu i Potočarima? Ona se zapravo sastala sa predstavnicima i predstavnicima vlade kantona i Pničane. Ostalih podataka nema i ovdje zapravo niko realan i ne očekuje da joj srpske snage dopuste pristup zatočenima u Srebrenici, jer su sva dosadašnja ponašanja Mladićevih starješina pa i njega samog govorili da tu nekih zapravo nekih normalnih očekivanja u ovom vremenu ne može ni biti. Kolega Divkoviću, hvala vam lijepa na... ...se djelomično poboljšalo, premda za još oko 5000 je stanje dosta teško, kazala je Bonino. Glede mogućeg pada žepe i novih prognanika iz te muslimanske klave, Bonino je kazala da se za njih priprema prihvat u Zenici. Europska unija bi trebala plaćati oko 15 milijuna njemačkih maraka mjesečno za bosanske prognanike. Ema Bonino će sutra u Brislu izvijestiti o svom boravku i razgovorima u Bosni. Srbi protjeruju Hrvate i muslimane iz Bosne i Hercegovine i preko granice u Mađarsku. Za svako mjesto u autobusu naplaćuju 1000 maraka. Javlja naš dopisnik iz Budimpešte, Ivo Kujundžić.
izbjeglički logor Nođatad stigla je nova skupina od 70 prognanih muslimana i Hrvata. Svaki je prognanik za mjesto u autobusu morao platiti po 1000 maraka, a nakon toga su i bosanski Srbi preko područja takozvane Jugoslavije i uz pomoć njihovih vlasti doveli blizu granice i grubo protjerali u Mađarsku. Upravitelj logora u Nođatadu Lajos Horvat izjavio je kako u tom prihvatnom centru već boravi više od 1600 ljudi. Mjesta ima još vrlo malo, pa zato mađarske vlasti najavljuju otvaranje još tri nova izbjeglička centra. Pristup Međunarodnom crvenom križu srebreničkim zarobljenicima. Međunarodni komitet Crvenog križa ne zna čak ni gdje se nalaze. Ispred šatora Crvenog križa deseci žena čekaju kako bi dala imena svojih nestalih muževa i djece. Pričaju nam kako su bile odvojene od svojih najbližih. UNPROFOR nam je rekao da svi napustimo Srebrenicu. Obećali su nam kako ćemo biti sigurni, a zapravo smo bili zatočeni u gradu koji su nadzirali Srbi. Obavijestili su Srbe da idemo tamo. Zato su nam muževi i djeca zarobljeni. Teško je sada reći je li UNPROFOR uistinu da pustio Srbima da zarobe srebreničke muškarce. No primjećujemo da ljudi smješteni ovdje nemaju više povjerenja u UNPROFOR. Jedna je žena odbila hranu koju dijeli UN. Većina ljudi misli kako su ih nizozemski plavci u Srebrenici izdali, da je UN čitavo vrijeme znao da će Srbi zarobiti sve muškarce stariji od 16 godina. Izbjeglice su uvjerene kako su ih plavci odveli u zamku. Napetost ovdje raste. Ici, la tension monte. Have been swelling numbers at the makeshift refugee camp at Tuzla Airport. They brought with them the few possessions they could carry and terrible accounts of what happened during the Serb capture of the Bosnian Muslim enclave. UN officials have started to interview refugees who allege slaughter, rape and torture. 23,000 Muslim refugees have so far arrived in government-held territory, mostly women, children and the elderly. The Serbs took men and boys from the buses before the convoys headed for Tuzla. There's mounting concern that up to 15,000 Muslims may be missing. It's understood that up to 4,000 men were being held at a stadium north of Srebrenica. Žepa je tu, Sarajevo zove. Now news is coming through that a second Muslim enclave is about to fall. A UN spokesman said the Serbs have the capability to overrun the town of Djepa, deepening the refugee crisis. An estimated 15,000 Muslim civilians are there, with only 79 Ukrainian peacekeepers to protect them. Nakon Srebrenice, pred padom je, čini se, i druga od šest sigurnosnih BiH zona, Žepa. Da se terenski politički pregovarački napadi i napori kompliciraju, potvrdila je i odluka dosad prilično za krv i smrt hladnog glavnog tajnika Ujedinjenih naroda. Naime, Butros Gali odgodio je trodnevni posjet Turskoj. Njegov je glasnogovornik pojasnio. Glavni tajnik ne može napustiti Ženevu zbog posljednjih događaja u Bosni i Hercegovini te pogoršanja stanja. Stanje na terenu više nego zabrinjavajuće. Prema nepotvrđenim izvještajima, bosanski Srbi su, nakon pregrupiranja u neposrednoj blizini Žepe, potpuno spremni za zadnji osvajački napad na još jednu očito nesigurnu sigurnosnu BiH zonu. Iz sarajevskog sjedišta UNPROFOR-a potvrđuju da žepačkim područjem odjekuje silovita minobacačka pucnjava. Detonacije se čuju zapadno od samog gradića. Pouzdanih podataka o stvarnim razmjerima napada, dakle o ubijenima te srpskom napredovanju, nema. Branitelji Žepe i dalje uspješno zaustavljaju proboj vojnika Ratka Mladića. Bosanski su Srbi potpuno zavladali tom enklavom nakon što su je zauzeli prije točno tjedan dana. Što više, s njima su i njihove žene vojnici, a i električari koji ubrzano osposobljavaju gradić za novo veliko srpsko širenje, naseljavanje prebjeglih Srba, možda baš i iz zapadne Slavonije. Na okolnim brdima, kroz silovanja, krv i ubojstva, umrla je, u ostalom tamo gdje se i rodila, nemoćna politika međunarodne zajednice i njezine svjetske organizacije Ujedinjenih naroda. Gotovo se i s njih vidi znak genocidnih pobjednika, naziv većinski muslimanskog gradića na Čirilici. Samo je nekoliko preostalih muslimana izbjeglo srpskom nožu, naravno i preostali nizozemski plavi taoci. Prva se kamera u rukama Reutersova reportera probila do Srebrenika, mjestašca u istočnoj Bosni. Prenijela je i stravične priče više od 650 muslimanskih žena i djece koji su u nekad osnovnoj školi zadržani kao srpski taoci. Zaustavili su kamion i rekli, dajte majke, sad bacamo bombu u kamion odmah. A tamo iz drugog kamiona vadu ženskinje i šta su radili, što ja znam.
Potle kad stave ono ženskinje vrate opet u kamion, onda mi pođemo. Dolazili su četnici, UNPROFOR je bio upalio, transportirao svjetlo i rekli su da ugasi. Tako su ugasili da bi one mogli bolje klati narod s krajeva. Optužbe civila, djece psihički uništene na početku života, njihovih majki koje sada žale što su ih rađale, vjerojatno neće ubrzati bilo kakvu akciju za ustavljanje rata u Bosni i Hercegovini. Stoga su 2000 vojnika armije BiH, ostaci onih koji nisu ubijeni u spašavanju Srebrenice, nakon gotovo 5 dana pješačenja stigle u Tuzu. Pokušavaju naći svoje rođake. Izbezumljeni nakon što su danima jeli travu, neki od njih ne žele razgovarati ni s u načelu objektivnim ekipama televizijskih agencija. Ne žele više vidjeti ni čuti nikoga tko pripada nedalekom, mirnom i bogatom zapadu. I dok se britanske snage za brzu akciju presporo preko Splita upućuju prema ratnom BiH terenu, na njega je stigla i visoka povjerenica Ujedinjenih naroda za izbjeglice Sada Kogata. Treba nahraniti 20.000 gladnih. Humanitarna kriza sve veća kako raste mogućnost skorog pada žepe. U Tuzli se Sada Kogata suočila s krvlju i suzama, glađu i žeđu, primitivnim i nedovoljnim skloništima za izbezumljene, protjerane Srebreničane. Naravno i mogućnošću širenja zaraznih bolesti. Sam UNHCR za Tuzlu i svoje baze u Hrvatskoj Metković uputio 50 konvoja s hranom, pokrivačima, medicinskim potrepštinama, šatorima. Na drugom je prekomorskom kraju svijeta nekoliko stotina demonstranata sinoć prosvjedovalo protiv američkog viđenja rješenja BiH Rargo na uvoz oružja, zaustavi genocid bosanskih Srba. Čini se nisu bili uvjerljivi. Glasnogovornici administracije Billa Clintona iskoristili su nekoliko televizijskih emisija da bi potvrdili da od svoje politike Sjedinjene Države ne odustaju. Bosanski su Srbi naravno nastavili napadati i druga BiH područja, poslije podne ponovno jačim minobacačkim napadom i središte Sarajeva. Gađani su civilni ciljevi, a još nema točnih podataka o nastradalima. Vraćamo se nakratko jednom za rad UNPROFOR-a u Bosni indikativnom i na zahtjev ukrajinskog zapovjednika plavih kaciga za zračnim udarima po srpskim položajima oko Žepe. Pri telefonu u Sarajevu u ovom trenutku je kolega Senad Hadžifejzović. Dobar večer. Dobar večer, kolega. Kolega Hadžifejzović, prema informacijama koje su nama dostupne, nizozemski general Nikolaj osobno je odgovoran što zrakoplovi NATO-a nisu napali srpske položaje. Vlada li takvo uvjerenje i u Sarajevu? Kolega Kopljar, stvari stoje ovako. Srebrenica se polagano zaboravlja, Žepa se preskače, sa Goraždem se kalkuliše. To je medijski scenarij čiji autor UNPROFOR. U informativno mešetaranje upleo se i nizozemski general Nikolaj, koji je jučer cijeli dan ubjeđivao bosansku vladu da nije primio nikakav zahtjev zapovjednika UNPROFOR-a i Žepe za vazdušnim udarima NATO zrakoplova po Srbima. Ministar BH vlade Hasan Muratović naredio da se snime telefonski kontakti generala Nikolaja, tako da je ostao tonski dokaz da je Žepe jučer u 2 navrata panično tražena intervencija NATO-a. Kada je to Nikolaju priopćeno, Nizozemac se ušutio, sačekao noć da bi dobio alibi kako valjda NATO ne radi noću. Istup generala Nikolaja nije slučajan, on je jučer odigrao ulogu pijuna, on je svojom pojavom krenuo pažnju sa Galija i Akašija, koje je bosansko-hercegovačka vlada naznačila kao glavne krivce za tragediju Srebrenice. Nikolaj je bio mamac za bosansku javnost, koja je na njemu trebalo valjda da se isprazni. Poslije ovog može doći i Nikolaj prvi, drugi, treći. To za UNPROFOR više uopće nije bitno, kao ni činjenica da ovaj nizozemski časnik u svom uredu u sred Sarajeva kao suvenir na zidu drži gusle koje je dobio na palama. Na kraju ovog javljanja prenosimo vam zapažanje premijera Silajdića s kojim smo upravo razgovarali. Dok su Bosanci prezauzeti tragedijom Srebrenice i dok se svijet zamajava pritisama UNPROFOR-a, neopaženo prolazi činjenica da Srbija otvoreno vrši agresiju na Bosnu i Hercegovinu, da ovamo dovlači ljudstvo, radare, tenkove i naftu, komentariše premijer Silajdić. Kolega Hadžifejzović, hvala vam lijepo na ovom javljanju. Hvala i kolegama sa Hrvatske televizije na profesionalnom angažmanu u slučaju Srebrenice.